Split. Grad na čijim ulicama su se igrali neki od najboljih sportaša u državi, pa i cijelom svijetu. A što je tako posebno u vezi Splita da ljudi koji u njemu odrastaju ruše svjetske rekorde u sportu i osvajaju olimpijske medalje? Možda je to zbog svježeg zraka, zdrave mediteranske kuhinje, činjenice da je vrijeme praktički uvijek savršeno, ili spekulacije da je Split jedino mjesto na svijetu koje ima više uzbrdica nego nizbrdica, tako da tjelovježba ovdje nije prepuštena slobodnoj volji. U čemu god je tajna, Split definitivno ima puno toga za ponuditi. S obzirom da je Split relativno mali grad, možete ga cijelog istražiti tijekom vašeg odmora. A ako ste avanturističkog duha, možete to napraviti i pješice. E sad, zašto bih rekla da trebate biti avanturističkog duha da biste istražili ovako mali grad pješice? Pa, s obzirom da sam rođena i odrasla u Splitu, vjerujem da je ovo stvarno mjesto gdje ima više uzbrdica nego nizbrdica. Ako vam je smještaj nešto dalje od centra grada, ništa ne brinite, jer gotovo svaki autobus iz bilo kojeg dijela grada prolazi kroz centar. Točnije, autobusne stanice Pazar, HNK i općina. Taksiji, Uber i Bolt su također opcija. Ali, kao što to vjerojatno i znate, tijekom sezone su cijene poprilično visoke. Pa krenimo od početka. Kako doći do Splita? A ako dolazite autom, autocesta A1 povezuje Split sa Zagrebom i Dubrovnikom. Ako dolazite autobusom, znajte da je Split cestovno dobro povezan sa svim većim gradovima u državi. A ako dolazite avionom, onda nemate nikakve brige. Od aerodroma do Splita lako možete doći shuttle autobusom, međugradskim autobusom broj 37 koji kreće iz Trogira ili taksijem. Trajanje vožnje ovisi naravno o prijevoznom sredstvu koje odaberete, ali računajte negdje između 20 i 45 minuta, a u sezoni možda i nešto dulje zbog gužvi na ulazu u grad. U sve ovo postoji i trajektna linija koja povezuje Split s Italijom, odnosno Anconom. E sad je vrijeme za ono zbog čega ste zapravo tu. Atrakcije. Prvo i najbitnije na redu je palača. Jednom davno, i to baš davno, rimski car Dioklecijan odlučio je sagraditi vikendicu na mjestu koje je on smatrao, a mi smo se kasnije složili s njim, najljepšim gradom na svijetu. Klima je bila savršena, obala predivna, a pogled na planine oduzimao je dah. I evo, gotovo 2000 godina kasnije, sve je više manje isto. Ok, malo nas je više došlo tu živjeti, ali ljepota je ostala očuvana. Nego, najbitnija stvar koju trebate znati o palači je da, ako ste u centru grada i ne možete naći palaču, vjerojatno ste u njoj. A ovo su najvažniji dijelovi Dioklecijanove vikendice, palače. Za početak moram spomenuti vrata. Postoje 4 vrata. Zlatna, srebrna, željezna i mjedena. Peristilj je u biti centralni dio palače i osobno moj favorit. Mislim, pogledajte samo ovu divozicu. Svi ovi detalji urezani u kamen, u katedralu, svugdje. I sfinga je tu. Da, prava sfinga. Iz Egipta. Podrumi su definitivno najbolje mjesto da se sakrijete od ljetnih vrućina. A poseban su doživljaj noću kada su osvjetljeni. Baš su. Vestibulj je mjesto gdje skoro svaki dan možete uživati u koncertu klape jer je ovdje akustika stvarno izvrsna. Preporučam da s vestibula nastavite ravno i još malo ravno, pa skrenete lijevo i onda još jednom lijevo. Kada dođete do katedrale, sa strane ćete primijetiti jedna vrata. Ta vrata vode u kriptu Svete Lucije, ali nisu uvijek otvorena za posjetitelje. Pored Svetog Duje, pa preko Peristila i kroz jednu uličicu točno preko puta katedrale, doći ćete do Jupiterovog hrama i još jedne sfinge. A odmah pored hrama nalazi se, tada, jedna od najmanjih uličica na svijetu. A ima ime. Zove se Pusti me proći. Vrlo prikladno. Rekla bih da su ovo najpopularnije atrakcije u palači. Ali zabava ne prestaje ovdje. Izađete li iz palače, proći ćete kroz željezna vrata.
A spoiler alert, nisu zapravo napravljena od željeza. Ova vrata dovest će vas do jednog od najljepših dijelova Splita, Pjace. Taman prije nego izađete na Pjacu, naći ćete ulicu koja se zove Ispod ure. A tako se zove jer je doslovno ispod ure, odnosno sata. A sad smo evo i službeno van palače, tako da vas molim za trenutak da se divimo ljepoti Pjace. Pjaca je ime glavnog trga u Splitu. Rekla bih i da je poznat kao Narodni trg, jer mu je to i ime, ali nije tako. Nitko ga ne zove tako. Tako da, Pjaca. Marmontova je najpoznatija ulica u Splitu. Ona i Riva su dva mjesta gdje se ide da bi pokazali svima svoj outfit. Uz to, tu je i ovo. Svake sezone ova skulptura je hit na Instagramu, ali nije dozvoljeno ulaziti u nju. Da, svi znamo da bi fotka bila toliko više cool da možeš ući u piriju, ali ovo je umjetničko djelo i tako ga treba i tretirati. Na vrhu Marmontove nalazi se Hrvatsko narodno kazalište. Kao što vidite, ova zgrada obećava dobre fotke. A što se predstava tiče, tijekom ljeta kazalište organizira nešto predobro i to predobro se zove Splitsko ljeto. Radi se o festivalu na kojem se izvode predstave na otvorenom, a malo kasnije ću vam reći više o tome. Prokurative su trg na donjem dijelu Marmontove i na samom kraju Rive. Restoran i kafić Bajamonti je jedan od najstarijih u Splitu i zadržali su taj starinski splitski džir vibe, tako da ga toplo preporučam barem za popiti jednu kavicu. Zapadna obala je savršeno mjesto za večernju šetnju i koktel. Osim što se možete diviti luksuznim jahtama koje su tu usidrene, dio šetnice ima ploče s imenima splitskih olimpijaca. Ne brinite, ostavljeno je dovoljno mjesta za sve buduće olimpijce. Međutim, najbolje mjesto za šetnju je, pogađate li, Riva. Kao što sam ranije spomenula, ovo je mjesto gdje se dođe pokazati svoj outfit. I cvike, to jest sunčane naočale. To je jako bitno, objasnit ću kasnije. Pazar je vrlo blizu Rive. Ovo je tržnica sa svime, baš svime. Od suvenira i odjeće do svježeg voća i povrća. Ovdje ćete pronaći sve. Ja vam preporučujem da ovdje kupite cvike, ne samo da biste ih mogli prošetati po Rivi, nego i da vježbate svoje vještine cjenkanja. A ako želite da vam se ostvari neka želja, samo pitajte našeg gradskog čarobnjaka Grgura. Pa u stvari nije baš čarobnjak i nitko ne garantira da će se želja ispuniti, ali definitivno je bio biskup i Splićani vjeruju da ako mu dotaknete palac i zaželite želju, ona će se ostvariti. I ne, nije čudno. Grgur Ninski i mnoge druge skulpture djela su poznatog hrvatskog kipara i ženskaroša Ivana Meštrovića. To je sve što ću vam reći. Ostalo morate otkriti sami. A to možete napraviti u galeriji Meštrović. I posljednja na moje listi atrakcija u Splitu je tvrđava Gripe. Nije baš poznata, ali ju se definitivno isplati posjetiti. Ovdje je od 17. stoljeća i u njoj se nalazi Hrvatski pomorski muzej. Što se tiče prirodnih ljepota Splita, odmah trebamo razjasniti jednu stvar. Ovo je grad plaža, a ne grad parkova. Najpopularniji parkovi su oni u kojima se s vremena na vrijeme događaju nekakvi eventi i festivali, a to su Sustipan, Zvončac i Strossmayerov park. S tim da, imajte na umu da nitko u Splitu ne zna gdje je Strossmayerov park, jer ga doslovno svi zovu Đardin. I za kraj sam ostavila najbolji park u Splitu i najveći. Dame i gospodo, predstavljam vam zelena pluća Splita, park šuma Marjan. A kad smo već na Marjanu, moram vam pokazati njegove plaže. S jedne strane imate potez od Prve vode do Bena. Sve između ove dvije plaže je niz manjih prirodnih plaža. Na drugoj strani Marjana plaže su nešto drugačije. To jest, plaže s ove strane opremljene su barovima i ležaljkama i često su prepune ljudi, pogotovo popodne. Najpopularnije plaže na ovoj strani Marjana su Kašjuni, Ježinac i Obojena, a malo dalje, odnosno ako gledate iz centra grada onda malo bliže, nalazi se plaža Jadran, odmah do parka Zvončac. S obzirom da su sve ove plaže nešto dalje od centra grada, do njih ćete vjerojatno trebati doći autobusom ili taksijem.
Zato su plaže na južnoj strani uglavnom jako blizu centra grada. Počet ću od najpoznatije splitske plaže i jedne od najpoznatijih u Hrvatskoj, Bačvice. Ovdje je izumljena igra picigi. I kao što vidite, plaža je prepuna kafića, barova i klubova. Ako nastavite šetnju Bačvicama prema istoku, doći ćete do Ovčica. A ako nastavite još dalje, doći ćete do Firula. Nakon Firula nalaze se plaže na Zenti, Žnjanu i Dujlovu. Međutim, Žnjan i Dujlovo su trenutno pod radovima i grad ima velike planove za njih, tako da, kada radovi budu gotovi, to će biti predobre plaže. Ne brinite, sve ćemo vam to javiti na vrijeme. Za sada ćemo se vratiti na Firule, jer je vrijeme za moje najdraže poglavlje. Kava s pogledom. A Firule su najbolje mjesto za započeti. Pogledajte samo ovo. Ovdje su dva kafića, Tenis i Mitos. Ali dijele isti pogledi, zamislite samo zalaske sunca ovdje. I evo nas, centar Splita. Ovdje su najpopularnije mjesta za uživanje u kavi i pogledu. I moram naglasiti da se u Splitu kava ne pije, nego pijucka, jer se u kavi uživa. A ova društvena događanja uglavnom traju oko 3 sata. Prvo mjesto je naravno riva. Kao što možete primijetiti, prepuna je kafića. Jednu stvar moram naglasiti. Na rivu ne dolazite samo kako biste uživali u druženju i pogledu, nego se dođete pretvarati da ste u prvom redu na modnoj reviji. Isto vrijedi i za zapadnu, iako ona nema baš toliko kafića. Još jedno mjesto s odličnom kavom i pogledom je kafić Teraca Bamba, a nalazi se između rive i zapadne. Ovdje uglavnom dolazi domaća ekipa, tako da su cijene nešto niže nego u većini kafića u centru. I, kao što sam ranije spomenula, Bajamont je super mjesto za uživanje u kavi. A evo još nekoliko mjesta koje vrijedi posjetiti. Pro Cafe, Mandrač, Cornaro, Luxor i Teraca Vidilica. A osim pijuckanja kave 3 sata, što se još može raditi u Splitu? Pa, za početak, ako ste Game of Thrones fan, izabrali ste savršenu lokaciju za odmor. Neke scene snimane su upravo u Splitu, tako da možete posjetiti lokacije snimanja. Penjanje na vrh katedrale Svetog Duje je uvijek dobra ideja. Osim ako je prevruće, jer ima stvarno puno stepenica do vrha. Možete se popeti i na vrh Marjana, a ako ne želite da vam nakon odmora treba još jedan odmor, možete iznajmiti bicikl ili romobil i otići na sjevernu stranu Marjana ili ga skroz obići. I posljednje, ali ništa manje važno, je šetnja starom jezgrom grada. Tijekom ljeta ima svakakvih događanja po gradu. Gladijatori se šeću po palači, a ako imate sreće, možete vidjeti i samog cara. Ranije sam spomenula i Splitsko ljeto, festival koji se održava na nekoliko lokacija po gradu kao što su Peristil, Sustipan i Galerija Meštrović. Dakle, lokacije su predivne. Program je vrlo bogat i uključuje razne predstave i koncerte. Jedan od mojih favorita je Festival mediteranskog filma u Splitu, koji se uglavnom održava u lipnju, a nije poznat samo po prikazivanjima filmova, nego i po odličnim partijima u ljetnom kinu Bačvice. I naravno, tu je poznati Ultra Music Festival, koji se uglavnom održava sredinom srpnja. Ovaj festival okuplja partijanere iz cijelog svijeta, a dobar provod je zagarantiran. Ali garantiram da ćete se dobro provesti gdje god odlučite izaći u Splitu, jer je noćni život stvarno dobar. Central je, rekla bih, najpoznatiji klub, što je jasno i gledajući u ovaj ogroman red ljudi koji čekaju da uđu unutra. Međutim, cijene su poprilično visoke. Dobra vijest je da je klub 305 praktički mali central. Oba mjesta uglavnom puštaju elektroničku i pop glazbu. A ako želite baš domaći vibe i zabavu uz najveće balkanske hitove, onda možete otići u Kauri ili Velvet. Klub koji je njihova totalna suprotnost je Boiler. Tu uglavnom dolaze strani turisti i moram spomenuti da je baš skupo. Ali zato izgleda vrlo zanimljivo. Moji favoriti su ipak Bačvice i Optimum. A oba kluba se nalaze na plaži Bačvice. Klub X je još jedno odlično mjesto za ples do sitnih jutarnjih sati. Radi se o prvom splitskom queer klubu i često organiziraju tematske večeri.
Što se glazbe tiče, uvijek puštaju hit do hita, a što se cijena tiče, vrlo su pristupačne, što je pravo osvježenje s obzirom da se nalaze u centru grada. S druge strane, ako želite provesti zabavnu večer, ali ne želite ići u klub, Split ima nekoliko barova koji će vam ispuniti sve želje. Harrods se nalazi u Marmontove, što je savršeno u slučaju da se predomislite jer se nalazi na doslovno 2 minute hoda od klubova 305, Central i X. Na 2 minute od Harrodsa nalazi se i još nekoliko barova kao što su Sanctuary, Charlie's i Shotgun Shooters. A ako preferirate mirnije večernje izlaske, Split ima stvarno puno barova gdje možete uživati uz koktel i muziku uz koju ne morate vikati da bi vas prijatelji mogli čuti. Moja omiljena kombinacija. Dakle, prvi na listi su Fabrik, Roof 68 i Olive Tree. Ovo su ujedno i mjesta gdje se ljudi vole baš srediti za izlazak, tako da se prije dolaska obavezno treba prošetati rivom. Zatim imamo barove Daltonist i Strings. Strings je jako mali bar, ali kokteli su predobri. Potrebno je malo doći ranije kako biste uhvatili mjesto za stolom. Još jedno mjesto sa super koktelima je Ka Canton. Imaju vrlo dobru kavu, a s obzirom da ujutro nema puno ljudi, atmosfera uz jutarnju kavu je ovdje savršena. I moja 2 omiljena mjesta, Judita i Adriatic. Judita je u stvari dio hotela, ali kafić se nalazi na pjaci i ne morate biti gost hotela da biste uživali u ovom ambijentu. A Adriatic Social Club je kafić malo dalje od centra i iskreno nema baš neki pogled. Zapravo nema ga uopće jer se nalazi u blizini autobusnog stajališta, ali kafić ima predobru vibru, muzika je savršena. Kad smo već kod uživanja u razgovoru, svi znamo da je užitak još veći ako se odvija uz neku dobru klopu. Tako da, vrijeme je za mjesta na kojima ćete zaboraviti na dijetu. Počet ću sa svojim favoritom, restoran Villa Spisa. Hrana je ajme dobra i možete gledati kuhare dok je spremaju jer je kuhinja otvorena. Zatim imamo Adriatic, ne social club, nego restoran. I nema veze s kafićem kojeg sam malo prije spomenula. Prije se zvao restoran Grašo, a s obzirom da je jako popularan, svi su ga nastavili zvati starim imenom. U blizini Graše se nalazi još jedan odličan restoran, a zove se Zrno soli. Tinel je savršen izbor ako želite uživati u tradicionalnim jelima. Tinel inače znači dnevni boravak, a kao što vidite atmosfera je ovdje vrlo ugodna, baš kao kod kuće. Šug je također popularno mjesto, ali nešto skuplje. Ima još par mjesta koja moram spomenuti, a nalaze se u samoj Dioklecijanovoj palači. To su Fig, Konoba Korte i Misto. U stvari Misto je tehnički van zidina palače, ali s obzirom da je zid palače dio njihovog štekata, ja mislim da se to ipak računa. E da, moram spomenuti i artičok. Znači hrana im je odlična, a ništa manje ne mogu reći ni za koktele. Za pravo, istinsko i duboko lokalno iskustvo preporučam da odete na ćevape u Pauline. Da, znam, ćevapi nisu tradicionalno hrvatski, ali mi ih stvarno volimo. I ovo je najpopularnije mjesto u Splitu za ćevape. Nema stolova, već samo ove 2 klupice, ali to je dio šarma i iskustva. Kad smo već kod lokalnih iskustava, postoji jedan popis stvari koje su baš vezane za Split i ništa drugo. Znate kako sam baš dosta puta do sada spomenula cvike, to jest sunčane naočale. Obećala sam da ću objasniti, pa evo. Cvike su najvažniji dio outfita sudeći po Splićanima. Uvijek ih nosimo. Uvijek. Nije bitno kakvo je vrijeme, je li kiša, je li sunce, koje je godišnje doba, koje je doba dana ili noći. Možemo zaboraviti ponijeti ključeve, novčanik, mobitel, ali nikada cvike. Druga, vrlo splitska stvar su krafne kod Mate. Apsolutno svaki izlazak završava kod Mate. Rade najbolje krafne na svijetu i ako se ne slažete, žao mi je, ali u krivu ste. Uz to, znate kako se svako toliko dogodi ono da želite ići vani, ali u isto vrijeme baš i ne želite. E pa Splićani su našli rješenje i za to. Matejuška. Ovo je kao javni dnevni boravak. Zatim moram spomenuti nekoliko stvari na koje volimo trošiti novce samo zato da bi ih zadržali u gradu. Na primjer,
vezice. Da, vezice za cipele. I to zato što je ovaj gospodin na Splitskoj rivi već toliko dugo da je njegov štand praktički postao dio nematerijalne baštine grada Splita. Isto vrijedi i za ovu ljubaznu gospođu koja će vam za samo par centi izmjeriti visinu i težinu. Možda ove stvari zvuče malo neobično, ali realno, koliko gradova ima ovako nešto? To je dio naše tradicije. S obzirom da sam sada spomenula tradiciju, tradicija je i ime stare slastičarne u Splitu. Da vam barem putem videa mogu prenijeti ovaj miris. Tako dobro. Ali čini se da ćete ipak morati doći i uvjeriti se sami. I zadnje, i to skroz zadnje od ovog vodiča, ali ništa manje bitno, jedna legenda. Legenda kaže da se sa svakog mjesta u Splitu može vidjeti barem jedan grafit Hajduka. Da, tolika je ljubav prema ovom klubu u Splitu. Ja sam testirala ovo da vidim je li istina i meni se čini da jest. Ali slobodno javite što vi mislite o tome. I s tim završavamo našu turu po Splitu. Nadam se da ste uživali u ovom vodiču i, ko zna, možda i počeli pakirati kufere. Ako imate ikakvih pitanja ili želite nešto dodati, slobodno napišite u komentarima. Do sljedećeg puta!